si ga trebalo reći. Pa nema ovdje senzacije, on sve došlo radu sve. Poštovanje. Malo. Spasio naše generale svojom zlatnom presudom kojih ne oslobodio. Nažalost, to je sramota jedna. Dario je preživio veliku nevolju. On je meni u zatvoru u Hagu, gdje sam ga posjetio, jednom rekao: profesore, da mi nije vjere u Boga i ljubavi za domovinu, ja ovo ne bi izdržao. Tako je. On je to Bogu hvala. Bože pomoć. Tisuću ljudi dočekalo je Darija Kordića u Zagrebačkoj zračnoj luci. Najprije se pozdravio s obitelji, a potom se obratio okupljenima. Ovo je danas vaš dan hrvatskog naroda, jednoga srca, Hrvatske, Herceg, Bosne i iseljeništva, cijele hrvatske zemlje. Bog vas blagoslovio! Danas nek preplavi svemogući Bog ljubavlju srca cijeloga hrvatskog naroda, ali neka preplavi i onih koji nas ne vole. Danas šaljemo poruku mira i ovo je pobjeda hrvatskog naroda. Molim vas! Kordić je bio potpredsjednik i član predsjedništva Hrvatske zajednice Herceg Bosne, jedno vrijeme i predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine. Cijeloga hrvatskog naroda, ali neka preplavi i oni koji nas ne vole. Danas šaljemo poruku mira i ovo je pobjeda hrvatskog naroda. Ova pobjeda neće biti potpuna dok zadnji hrvatski učnik iz Haga i svih kazamata Hrvatske i Bosne i Hercegovine, od Švedske do Srbije, ne bude dotaknuo hrvatsku zemlju. Tada će moje srce biti sretno i veselo. Kardinali, dragi biskupi, svećenici, časne sestre, redovnici, redovnice, sjemeništarci, novaci, duhovna zvanja koja ćemo izvoliti da ih bude. A moja obitelj je ovdje. Ovo što ste meni danas klicali i kličimo Bogu, a osoba koja je najzaslužnija što sam ja danas ovako došao vama je heroina, moja supruga Venera. Prekinuo sam ovaj govor malima, zato što sam poljubio one koji su dali dijelove svoga tijela. Oni su najzaslužniji za ovu Hrvatsku koju danas imamo i što možemo ovdje klicati, što možemo slaviti Boga. Naš svakdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla.
čovjeka dobro jer je kao mlad, relativno mlad izdržao, ali sve u svemu je to jedna prava velika žrtva. Pala magla na Kupreško polje, Herceg i Bosna ne da ono svoje, nema među, al zastavu ima. Svakom svome sinu ona je u grudima. Pala magla na Kupreško polje, Herceg Bosna ne da ono svoje, nema među, al zastavu ima.